Poštovani gosti, dragi uzvanici, dobar vam dan i dobrodošli na 56. nagradni natječaj za kratku priču Ranko Marinković. Više od 50 desetljeća Večernji list svake godine s ponosom nagrađuje najbolje priče u sklopu ovog nagradnog natječaja. Danas naša nagrada ima veliki ugled među piscima i može se mjeriti s najvećim svjetskim nagradama. Stoga ne čudi da je na ovogodišnji natječaj pristiglo 638 priča, od kojih je 50 objavljeno u subotnjem prilogu Obzor Večernjeg lista. Baš zato veliki je izazov bio pred članovima žirija u kojem su ove godine sudjelovali Helena Sablić-Tomić, predsjednica žirija, Sejid Serdarević, glavni urednik izdavačke kuće Fraktura, Denis Derk, novinar i književni kritičar Večernjeg lista, Milena Zajović, urednica kulture Večernjeg lista, te Tomislav Sabljak, književnik, sveučilišni predavač i selektor priče. No više o samoj nagradi i prije nego li prijeđemo na najzanimljiviji dio, pozivam gospodina Dražena Klarića, glavnog urednika Večernjeg lista, da vas kratko pozdravi. Poštovane dame i gospodo, ministrice kulture, i posebno pozdrav našem selektoru koji je na neki način, ma ne na neki način, nego na pravi način zaštitni znak kratke priče od prvoga dana. Dobar dan i dobrodošli. Sad slušajući Lanu kako najavljuje kratku priču, u biti sam osvijestio da nam se približava 610 desetljeće kratke priče. 64. je izašla prva kratka priča, a 66. je u biti krenulo i nagrađivanje i objavljivanje. E sad, 610 desetljeća, zamislite na ovom prostoru što je 610 desetljeća. Propadale su države, ideologije, a ostala kratka priča o Večernjem listu. Naravno, zasluga je to na tisuće, na desetine tisuća, već sad oni koji su slali svoju kratku priču, koji su odlučili okušati u jednom žanru koji u to vrijeme nije bio uobičajen u tadašnjoj jugoslavenskoj književnosti, a moramo priznati da ni danas nije uobičajen u hrvatskoj književnosti. Međutim, bilo je ljudi koji su vjerovali u tu kratku priču, nekima je bio poticaj, izazov da, pogotovo već tada i etabliranim književnicima, da okušaju sebe u nekoj novoj formi koja realno na karticu teksta može reći sve kada je u književnosti i umjetnosti u pitanju. No, možda ono što je još važnije, bio to poticaj i cijelom nizu mladih, onih te koji su željeli biti književnici, da se okušaju, a Večernji list i kratka priča im je dala šansu. E na taj dio mi smo u Večernjem listu posebno ponosni. Jer je upravo kratka priča iznjedrila neka imena koja su već sad velika, tada su bila imena koja su na neki način bila nada da hrvatska književnost će se i dalje razvijati i živjeti taj svoj uspješan život. Upravo zbog toga je važna uloga selektora. A selektor, kad ste selektor od prvog dana do današnjih dana, onda vam na neki način je kroz prste ispred vaših očiju, možete zamisliti koliko tisuća redaka, znakova je prošlo i koliko sudbina, koliko imena mladih ljudi koji su danas etablirani hrvatski književnici. Znači, približavamo se 60. godini za 2 godine. Morat ćemo napraviti veliki spektakl. Moju Večernjem listu suradnice boje kad ja najavljujem neke velike obljetnice. Na nekom gostovanju sam povodom 10. godišnjice izbora OPG-a najavio 26 minuta vatrometa i oni znaju da mora biti 26 minuta vatrometa, pa će se danas kaniti velike obećanje jer će me izbaciti na glavu iz ureda. Hvala vam još jednom što ste došli. Čestitam svima onima koji su imali hrabrost se prijaviti na kratku priču, to je bitno naglasiti. Onih 50 kojih su ugledali svoje ime na stranicama Večernjakova obzora i na kraju naravno dobitnicima. Čestitam vam. Lijepo je biti u vašem društvu i lijepo je biti u društvu kratke priče. Hvala vam lijepo. Hvala gospodinu Klariću, a sada pozivamo ministricu kulture, gospođu Ninu Obuljen-Koržinek, da nam se kratko obrati. Izvolite. Hvala vam.
ministricu kulture i medija. Jer ovo je jedna od rijetkih prilika kad zapravo i ovaj segment kulture i segment medija ravnopravno želim istaknuti. Prvo bih vas sve pozdravila i organizatore i dobitnike i članove i članice žirija. Kao i uvijek, zadovoljstvo je biti u prigodi dodjele ove po svemu jedinstvene nagrade. Pa bih prvo se osvrnula na ovaj dio ministrica kulture i resora kulture. Ovo je zaista jedna neobično duga tradicija za hrvatsku kulturu. Tradicija dodjele nagrade, kao što je glavni urednik rekao, za jednu formu koju je upravo Večernji list kroz ovih nekoliko desetljeća vrednovao, pa na neki način i definirao kao formu po hrvatskoj kulturi. I to je uvijek prilika za čestitati i utemeljiteljima i svima onima koji su kroz godine bilo kao članovi povjerenstva, ali još više kao oni koji su slali svoje kratke priče, doprinijeli da se ova nagrada nastavi dodjeljivati i da se zapravo taj interes ne samo da se održava, nego da iz godine u godinu raste. Ono što je specifičnost nagrade za kratku priču je ono što je rekao i glavni urednik, da je ona uvijek privlačila i afirmirane autore, književnike, one koji su za sobom imali ili imaju velike opuse, ali i one koji su zapravo tek kroz ohrabreni, dakle, da pošalju priču na ovaj natječaj, zapravo činili svoje prve književne korake, a onda možda poslije i oni postali važnim dijelom naše kulture i naše baštine. S druge strane, kao ministrica medija, moram istaknuti ulogu koju Večernji list igra u očuvanju ove tradicije i u njegovanju ove nagrade i uopće u njegovanju kratke priče u jednom dnevnom tisku. Svjesna koliko je danas teško na medijskom tržištu opstati, posebno tiskanim komercijalnim medijima, posebno ističem vrijednost ovog poduhvata od strane nakladnika i od strane uredništva Večernjeg lista. U vremenu kad se mediji natječu senzacijama, naslovima, oglasnim prostorima, onim novim segmentom novinarstva koji se zove native na lijepom hrvatskom jeziku, koje svi posebno volimo vidjeti. Dakle, očuvati prostor svaki tjedan za ovako vrijedni kulturni sadržaj je nešto na čemu se treba posebno zahvaliti. Zato mi je drago da još jednom mogu svjedočiti dodjeli ove nagrade. Čestitam i ja svim dobitnicima, dobitnicama. I zahvaljujem povjerenstvu i nadam se da će uoči ove 60. obljetnice od prve dodjele nagrade, koja nam se približava uskoro, ta interes nastaviti rasti i jačati iz godine u godinu, a da ćete nam, ako ne vatrometom, nekim drugim događajem i nekom svečanošću omogućiti da zajedno s vama proslavimo tu visoku obljetnicu koja se približava. Hvala vam. Zahvaljujemo ministrice kulture i medija. A s ovim kratkim uvodnim dijelom došli smo do najzanimljivijih minuta. Stoga pozivam Milenu Zajović, urednicu kulture Večernjeg lista, da uruči treću nagradu. I treće mjesto na našem natječaju, koje ove godine, moram reći, zaista nekako bio obilježen svježinom i nekakvim novim glasovima, dodjeljujemo treću nagradu Sari Kopecki-Bajić za priču Kako je djed prodao kuću. Priča Sare Kopecki-Bajić duhovita je dijaloška igra prodavatelja kuće u blizini mora i narcisoidnog kupca koji je podlegao mudrom i promoćudnom djedu, koji je u društvu jedinog unuka kuću vješto prodao.
Priča može poslužiti kao temelj za dobru analizu ljudskih karaktera. Ona je vrlo uspješna slika emocije i privrženosti djeda i unuka. Sve je iskazano jednostavnim, životnim, uvjerljivim i konciznim dijalogom, pa priča izvrsno uspjeva dočarati atmosferu događaja. Sav emocionalni naboj i smisao priče sabijen je u posljednju rečenicu. Gospođo Kopecki, čestitke i kratko nam se obratite. Zahvaljujem. Samo kratko o vašoj priči. Moja priča je, kao i ostale priče koje piše, inspirirana dakle, nekakvim situacijama iz stvarnog života, ali je to naravno uvijek iskombinirano sa maštom, kao što to mi pisci obično radimo, tako da mogu reći da je to zaista nekakva kombinacija, nije se utemeljena stvarnim događajima, nego je to uvijek nekakav miks različitih utjecaja i mašte na kraju. I za sam kraj, zašto ste se prijavili na ovaj natječaj? Prijavila sam se zbog toga što, kao što uvijek govorim polaznicima svoje radionice kreativnog pisanja, mislim da priče zaista ne žive u ladicama, već da je ono što je njihova svrha, upravo da ih pošaljemo u svijet, da one nađu svog čitatelja i da na taj način podijelimo nešto od svoje vizije svijeta i doživlja sa onim koji to možda također zanima i mogu prepoznati nešto od sebe o tome. Hvala vam lijepa. Molim gospodina Klarića, opet izvolite, vi ćete otkriti drugu nagradu. Drugo mjesto. Da ne iskidamo ovu kovertu. Priča fikcija Ivana Bodrožić. Priča fikcija sastoji se od šest mikrocjelina koje povezuje glas 40-godišnjakinje koja koncentrirano, duhovito, dojmljivo i efektno opisuje prizore iz vlastite svakodnevice. Svaki bljesak umetnutih short storija fascinantan je uvid u žensku psihologiju, misli, nemire, otpor, traumu, strah i snažnu energiju. U njima je pod lupom široki spektar pitanja vezanih uz načine pisanja priče, prikaz ženskih komunikacija i frustracije u obitelji, odnosa sa kćerkom, prijateljima. U fokusu autorice je oblikovati dinamiku tih odnosa u kojima se događa promjena. Žurimo ovo pročitati da vi brzo ne sjednete na mjesto. Čestitam i kratko nam se obratite samo. Pa evo, hvala vam lijepo. Meni je ovo inače drugi put. Prije dosta godina sam isto tako sudjelovala u ovom natječaju. Ono što mi je drago da su ovoga puta u finalu, odnosno tri dobitnice, tri autorice, nadam se da večer neće biti kažnjen zbog toga. Kuda ide ovaj svijet, da. Tako da evo, ponosna sam zbog toga, jako mi je drago. Priča je, kao što je samo ime kaže, fikcija, ali naravno nikad nećete doznati koliko je u njoj stvarnosti, a koliko je fikcija, zato se i zove fikcija, ali zapravo je sve istinito. Tako da, jako mi je bilo drago poigrati se tom formom i evo, sretna sam što sam dobila drugu nagradu. Čestitam. A pobjednicu će proglasiti naša ministrica gospođa Nina Obuljen-Koržinek. Sad ćemo vidjeti ko je iz publike dobitnik. Prvo mjesto ove godine, prvu nagradu osvojila je Monika Herceg za priču Noge iz praktičnih razloga pošteđene. Priča Monike Herceg prikazuje susret hrvatske policije s migrantima te njihov brutalan, nasilnički odnos prema njima. Potom se iz rečenice u rečenicu nižu mučni prizori gdje je ne samo rečenica, nego i svaka pojedina riječ pažljivo izabrana kako bi se što snažnije opisao košmarni trenutak uz granicu s Bosnom. Morbidna situacija čitatelju presica dah, te se on nakon pročitanja priče nalazi negdje između šoka i nevjerice. No prostora za išuđavanje ili tugu nema puno, jer ritam priče silovito ide naprijed u novu rizičnu avanturu u kojoj nema zastajkivanja i predaha, a nakon pročitane priče mučnina je ono što ostavlja snažan dojam. Čestitam na vašoj nagradi. Izvolite.
Dobar dan svima. Veselje je naravno dobiti ovakvu nagradu koja zaista, i to je bitno napomenuti, ima toliko dugačku tradiciju da ja nisam sigurna postoji li u Hrvatskoj natječaj izbliza koji toliku tradiciju drži. Ono što jest bitno je da se tu daje prostor ne samo mladim nego i nekim novim glasovima i nama koji smo možda već i afirmirani da se potvrdimo ponovno. Ova priča granica jest zapravo fikcionalizacija ali jednog stvarnog događaja koji se dogodio na granici zapravo s Bosnom i postoji niz članaka koji opisuje to brutalno nasilno ponašanje naše policije na granici. Naravno, ova perspektiva policajca koja je uzeta u priči je također bitna jer je bitno govoriti da u svakom kontekstu i nasilja i bilo čega postoji osoba s druge strane i bitno je razmišljati o tome čak ako se nekoga i prisili na nasilje da ga obavlja, kako se ta osoba osjeća i koliko toga ima i ta druga strana za ispričati. Tako da osim što je ta priča bitna da govori o tome koliko je nasilje ne samo neprihvatljivo i ona je pisana kada još uvijek Danka, Derifa i Jerko Bakoti nisu dokazali, znači snimka je izašla relativno kasnije, tog dokazanog nasilja na granici. Mislim da je jako bitno otvarati uvijek takve teme koje govore o tome koliko se nekad fašistički ponašamo i koliko je bitno osvijestiti to da boja kože nama još uvijek u Europi jest ipak bitna pri prihvatu izbjeglica, što dokazuje iskustvo s Ukrajinom. Kratko, Ivana je rekla, ove godine su tri žene završile zapravo u finalu ove nagrade, što je veliko veselje. To se prije nekoliko godina, prije dvije dogodilo i sa Držićem, što stvarno pokazuje da autorice danas ne samo da mogu, nego znaju, umiju i trebaju. Tako da evo, višeznačna je ova nagrada, čini mi se iz tema ove godine koje je obuhvatila, ali evo i autorica, tako da hvala vam svima i neka nastavi priča ovako i dalje. Da. Hvala i vama i čestitke. I na samom kraju bitno je spomenuti da je ove godine žiri većinom glasova izabrao tri književnice. One promoviraju različite narativne tehnike zadirajući u društvo u kojem bez problema aktiviraju emocije čitatelja. Poticaj za nastavak pisanja kratkih priča dobile su Mirna Šitum za priču Duh. Iva Bezinović-Hajden za priču Marina četvrti kat. Te Sandra Vukušić za priču Posljednja želja. Njihove priče napisane su dobro i različito, ne uvijek i samo iz ženske perspektive. U njima se prepoznaje njegovanje svijesti o bližnjem, osvještavanje emocija, razumijevanje osobnoga i dubokog, ukazivanje na moguće međuljudske odnose. Čestitamo svim dobitnicima, zahvaljujemo članovima žirija i sve ostale pozivamo da se nastave prijavljivati i slati svoje priče u Večernji list. Molim dobitnike da nam se poslije vrate na poziciju za fotografiranje, a vama svima zahvaljujem. Hvala vam lijepo na dolasku. Osjećam se odlično, jako sam sretna i zahvalna što sam dobila nagradu. I smatram da sam u odličnom društvu ostalih pobjednica, tako da sam zaista ponosna. Osjećam se sjajno, pogotovo kao što sam rekla, na dodjeli nagrade. Jako mi je drago što su ove godine tri autorice u finalu, odnosno tri pobjednice, što mislim da je zapravo prvi put da imamo jake ženske autorske snage, čije su priče sjajne i evo, drago mi je biti i dio ove pobjede i dio ovog natječaja Ranka Marinković. Pa imam dobro iskustvo sa natječajem Večernjeg lista Ranko Marinković. Prije nekih više od 10 godina prvi put sam se prijavila kad sam započinjala prvu zbirku priča, tako da dugo vremena sam razmišljala o tome i onda sam odlučila još jedan put jer mislim da se može odmjeriti i neko vlastito pisanje jer je i žiri vrlo kompetentan i nagrada stvarno ima veliku tradiciju i veliki ugled. Pa mislim da smo svi zapravo danas dosta veseli. Meni je bitno da je baš ta priča dobila prvu nagradu iz tog razloga što samim time je onda i ona vidljivija i čini mi se da je to bitna priča u kontekstu onoga što se dešava i dan danas na granicama, pogotovo na hrvatskim granicama koje jest nekako granica Europske unije, ali općenito to migrantsko iskustvo i izbjegličko kojima se danas
nominalno kao se zna sve vezano za to nasilje i za veliku količinu stradavanja koja se događa, ali svi smo imuni na to i nekako kao da nas to ne dotiče. A iz tog razloga mi je baš zapravo drago da će možda onda ta priča pronaći neke druge čitatelje. Pa bilo mi je zapravo upravo to bitno da pokušam naći neki novi prostor za te teme. Ja se temom izbjeglica bavim već nekoliko godina kroz prozu, pa čak i poeziju. Radili smo onu akciju Barbara Matišić, Dado Ćosić i ja, koja se također ticala prije dokazivanja nasilja na granici, isto tog nasilja, gdje smo pokušavali nekako provesti to i kroz poemu koju je Dado izvodio i nekakav novinarski tekst koji je Barbara pisala. Ja sam već napisala nekoliko priča na temu tog iskustva i jednu dramu. Tako da mi je bilo bitno možda probati naći nekakav novi prostor s tom temom i nekakve nove čitatelje. Čini mi se da zapravo konzervativnija publika postoji u čitanju dnevne novine i mislim da je to dosta bitno možda plasirati iz tog razloga upravo tamo. Meni se čini da zapravo žene u zadnjih nekoliko godina i sigurno možda i desetljeće sve više pišu i čini mi se da se pojavljuju na sceni bilo sa dramama, prozom, poezijom i da imamo jako, jako bitnu i relevantnu trenutnu scenu književnu koje žene jesu mahom veći dio produkcijski što se tiče barem tako kratkih nekih formi. Tako da mislim da je jako relevantno da se pokazuje i to da nagrade zaista jesu nešto što se dodjeljuje i ženama i da tu ne postoji očito, evo iz primjera i Večernjeg lista, takva vrsta diskriminacije. Mislim, ne znam da li puno ljudi iz književnosti zna, ali kad se pišu filmovi zapravo se prvo napiše treatment, a to je svojevrsna pripovjetka koja je u potpuno jedna druga forma nego što je scenarij i zapravo se kreće od priče. Tako da to nije toliko daleko od filma, jer tako startamo, tako ja startam svaki svoj scenarij koji pišem, za dugi film, za kratki film ne, iako neki i to rade, ali ja ne, tako da baza za dugi film je priča i utoliko mi je to poznato. Ja sam prije nekoliko godina bila i u Fricu, evo, kod vas u žiriju, jako sam voljela to čitanje jako puno knjiga u kratkom vremenskom roku, baš me nekako oplemenilo me, bila mi je velika radost, a ovdje sam došla podržati svoju prijateljicu Moniku Herceg, koja je stvarno divna, beskrajno talentirana, prekrasnu priču je napisala i zato mi je jako drago da je pobjedila. I ono što mi je posebno drago, naravno, je što su ove godine to tri žene. Glupo je da to moram isticati kao neki endem, i kao jel nešto što se ne događa, naprosto se ne događa, tako da moram i morat ćemo to isticati sve dok se ne bude događalo redovno i dok to ne bude neki šok i onako eksces, tako reći. Baš sam sretna, jedna je moja Spličanka, Ivana Bodrožić, koju jako volim i cijenim, tako da sam sretna da sam tu i uvijek ću podržati dobru literaturu i drage, drage ljude, odnosno drage žene koje se njome bave. Ono što sam još već bio napomenuo, kratka priča je uistinu tradicija, ono što nas u Večernjem listu apsolutno veseli da u ovih 56 godina je kroz kratku priču prošlo bezbroj mladih autora i autorica, a kako onih etabliranih koji su na neki način bili poticaj tim mladima da se prijave i da izađu u Večernjakovom obzoru. Ono što me veseli, pogotovo u proteklih nekoliko godina, da je broj priča u godinu u godinu raste. E sad, u ovih 60 godina koje nam se približava, realno 64. izašla prva priča, 66. je bio prvi pobjednik, natječaj, ta količina priča, ta količina autora i na neki način taj spoj mladosti i iskustva. Prolazile su ideologije države, a ostala je kratka priča kao na neki način nešto što je promijenilo pitanje i poimanje književnosti tada u Jugoslaviji, danas u Hrvatskoj. I na neki način u budućnost gledamo sa velikim optimizmom, jer i ove godine je bio jako veliki broj mladih autora i ono što nas posebno veseli što su žene stekle hrabrost da pošalju priče, a kao što smo vidjeli, ne da su bile ravnopravne muškarce, bile puno bolje od muškaraca i ove godine sam posebno sretan da prve tri nagrade su ponijele autorice i na neki način ta 60. obljetnica Večernjakove kratke priče gledam je sa velikim zadovoljstvom i velikim optimizmom.